Lijepi pozdrav, evo htjela sam vam ovdje pokazati, nadam se da će se dobro vidjeti, to je jedno drvo iščupano iz korijena, samo malo da li se dobro vidi, uglavnom, eto, drvo iščupano iz korijena, veliko je, visoko je, a zamislite palo je, iščupao ga je vjetar, zašto, makar je bilo visoko. Zato što nije bilo duboko ukorijenjeno u zemlju. E sad, ti korijeni, šta su ti korijeni? Ti korijeni su, to je naša prošlost, to su naši preci, to smo mi sami, nešto iz čeg se hranimo. Ona naša duboka unutarnja hrana, dakle iz korijena drvo dobiva hranu, pušta korijene u zemlju i tako se hrani. Hrani se i suncem, ono lišće i sve, ali iz zemlje, ono kroz korijenje dolazi sve što je njemu potrebno da naraste. Pa kad ne puštamo tu hranu u sebe, kad nismo sami unutar sebe dovoljno čvrsti i povezani sa sobom, sa svojom dušom, sa svojim osjećajima, jer povezani smo sa osjećajima, odnosno sa dušom putem osjećaja. Osjećaje su ta navigacija, tijelo je, nas povezuje sa dušom. Dakle, stanje tijela nam govori kakvo je stanje duše, kao i stanje emocija. Stanje emocije nam govori kakvo je stanje duše. Pa onda kada nismo u sebe usidreni, kada nismo tako ukorijenjeni, onda bez obzira koliko mislimo da smo moćni kroz sve vanjske manifestacije, kroz sve što imamo i što smo ostvarili, u stvari se možemo u svakom trenutku kao drvo iščupati iz korijenja i pasti na zemlju, jer nemamo stvarnu unutrašnju snagu i moć, ona koja nam je, nemamo ono pravo korijenje koje nas drži duboko u svim olujama stabilno, da ne padnemo, da se ne prevalimo. Jer ta moć, ta snaga je uvijek u nama, u našem korijenju. A naše korijenje, to je naša duša. To su naše emocije, naši osjećaji koji su navigacija do naše duše. Znači, naša duša nam govori putem naših osjećaja, stanja našeg tijela, šta je za nas istina, a šta je za nas laž. I ako ćemo slijediti laž i tražiti snagu u vanjskim manifestacijama moći, onda smo ranjivi i možemo biti iščupani iz korijenja. Ako ćemo istinsku snagu tražiti u sebi i slijediti osjećaj iz trenutka u trenutak, sve, osim osjećaja za strah, krivnju, žrtvu, jer to je laž, to nije istina, to je laž, makar i to dolazi iz duše, ali dolazi iz duše zbog toga da naučimo šta je istina, a šta je laž. Jer duša nam sve emocije, sve osjećaje šalje, ali nam kaže ovo je istina, a ovo je laž. A kako ćemo znati šta je istina i šta je laž? Istina diže energiju tijela. Od nje se osjećamo dobro, poletno, živo, a laž spušta. Od nje smo u depresiji, nešto nas boli, umorni smo, slabi smo. Dakle, slijedite istinu, slijedite one emocije, osjećaje, misli koje vam čine dobro, a ostalo nemojte slijediti da ne biste u jednom trenutku kad slijedite krive vrijednosti, eto, ovako bili iščupani iz korijenja. A i to isto iskustvo. I kad smo tako iščupani, kad uđemo u to iskustvo, onda samo opet naučimo tako ne. I vrati se na pravi put. Jer čak i kad krenemo krivim putem, nije nikad krivi i pogrešan, jer uvijek je pravi, jer nas uvijek uči kako da i kako ne. Pa eto, pozivam vas da zaista tražite unutrašnju snagu, moć u sebi. Ako ne znate kako, onda potražite nekoga ko će vas usmjeriti tim putem, ko će vas brzo podsjetiti na to gdje su istinske i prave vrijednosti, ko vam neće puno vremena oduzimati, da bi vas dugo i puno vodio, jer samo vam je uvijek potreban podsjetnik gdje je u stvari kompas i gdje su prave vrijednosti i kako u stvari dozvoliti njima da nas vode kroz život. Eto, toliko od mene. Lijepi vam pozdrav. Nadam se da se neki od nas još vidimo i u Osijeku u subotu. Mislim da je to subota 7.10. mislim da je subota. Ako se ne vidimo, eto, ja ću vam dalje snimati video kako mi dođe inspiracija. Lijepi pozdrav.